mlade tročlanoj obitelji uskoro stiže novi član. Roditelji su nas pozvali kako bi njihovu radno-gostinsku sobu pretvorili u sobu za dvoje djece, tako da ćemo planirati prvo prostor sa što više mjesta za igru, koji se njihovim odrastanjem lako pretvara u radnu sobu za školarce. Krevet na razvlačenje izbacujemo, ormar zadržavamo i uzimamo točne mjere kako bismo isplanirali što bolji raspored. Vlasnici nemaju puno zahtjeva osim dva kreveta i zadržavanje postojećeg ormara. Budući da nam je jedina opcija krevet na kat, poigrali smo se sa materijalima. Kombinirat ćemo žuti, sivi i drveni dekor iverala, a umjesto klasičnih ljestava i njih ćemo izraditi od iverala. A kako bi sobu dodatno razigrali i ovoga puta, pozvali smo Anitu da nam uredi zidove. Staru sobu smo ispraznili, skinuli smo police i krećemo s obnovom zidova. Tema nam je pomalo sanjarska, arhitektica je željela sive boje, gospođa vlasnica je željela balone na vrući zrak, pa ćemo mi to nekako spojiti u jednu cjelinu. Moja ideja je koristiti nekoliko tonova sive boje, detalje ćemo bojati u žutu boju da iskoristimo i spojimo žuti iveral sa kreveta. Dok Anita oslikava i piše, mi ćemo naručiti materijale iz Elgrada. Mladene, ovo je sezona uređenja dječjih soba. Samo dječje sobe radimo, da? Da, i sve ih radimo sada na kat. Tako je vrijeme. Ovo. Nekako, vjerojatno zbog uštede prostora, svi žele u principu... Jer to je najzgodnije rješenje. Da, da, evo tako da sam ti donijela jedan nacrt. Evo, odabrala sam u stvari, osmislila sam, ali sada ćemo zajedno odabrati, tri različite vrste iverala. Dobro. Sjetim da mi nekako u glavi da idemo sa svjetlom nijansom drveta. Kao nosećim dekorom. Da, i sivom i žutom. Sad bih htjela s tobom pogledat. Dobro. Zajedno. Evo, tu su nam ove svjetle, sve svjetle nijanse drveta od najnovijih. Ove su mi krasne, tak. Ovako nešto, ali ja bi čak još, evo ova mi je najljepša. Možda za dječju boju, da, sobom, da, nešto svjetlije. Da, njubi. Pa ćemo pogledati još da je usporedimo sa žutom, sa žutom i sivom. S tim da u principu bi trebala još jednu ladicu ispod, okay. Pa ćemo pogledati zajedno mehanizam. Tu ćemo jednu jaku vodilicu da se može ta velika ladica izvlačiti van. Tako da uglavnom super mi je kod tih dječjih soba, to jest kreveta na kat, gdje možemo stvarno kombinirati sve boje i materijale, sve što želimo. Možemo pokazati prednosti izrade po mjeri, da, znači da se iskoristi to, prostor, da je svaki krevet na sad kat unikatan, da. I još sa bojicama napravimo posebnu kombinaciju. Super, ja sam ti donijela sve nacrte, odlično. Tako da možete krenuti rezat, kantirat i javi mi kada je sve gotovo pa da pokupimo za montaž. To je praktički već gotovo. Da. Idem po žutu i sivu. Materijali su definirani i poslani u proizvodnju. Još je potrebno odabrati okove i imamo sve za novu dječju sobu. Prostor je oslikan i montaža namještaja nakon 2 tjedna može početi. Veći dio je već sklopljen u radionici pa će se ubrzo vidjeti izgled sobice. Dečki, za koliko ste gotovi? Pa montaža je gotova evo za jedno 30 minuta. Fantastično, super. Evo mene, ja ću se maknuti samo da ne smetam pa ću donesti detalje. Može? Može. Krevet s policama koje služe i kao stepenice u kasnijoj fazi poslužit će za knjige. Do tada će cijela druga strana sobe ostati otvorena za igru. Namještaj je gotov. Umjesto klasičnih ogradica poigrali smo se komadima iverala koji su krevet na kat razigrali, a ujedno djeci pružili sigurnost pri spavanju. Ispod donje kreveta s obje strane smjestili smo ladice za spremanje igračaka. Prije nego što soba postane igraonica, smjestit ćemo tepih, tabure za sjedanje i ploču za pisanje, kako bi oslikani zidovi još dugo krasili sobu. U ovom makeoveru izradili smo krevet na kat i mali poličar koji je moduliran i lako se premješta. Anita nam je oslikala zidove i sa samo nekoliko detalja, soba je uistinu neprepoznatljiva.